Prijatelji i cijenjeni gosti, sve vas srdačno pozdravljam i želim vam dobrodošlicu na drugu večer naših 12 šokačkih susreta. Kao što smo jučer započeli program, danas ga nastavljamo u istom ozračju, ali ovaj puta sa drugim izvođačima, čije ćemo izvedbe popratiti prilikom programa. Tako će nam ovog večer šokačkih susreta obilježiti kulturno-umjetnička društva, pjevačke skupine te osobe koje će nas zabaviti sa svojim recitiranjem i monologom. Tako ćemo ovu večer započeti prvenstveno sa pozdravom nas domaćina prema gostima iz Slavonskog Kobaša, Davora, Vinkovaca, Pocrkavlja te Novoga Grada. Molim jedan veliki pljesak. Naravno, i ovu večer svojom prisutnošću uveličao je predsjednik UDA Drago Knežević te župnik Josip Dominković. Pozdravimo i njih pljeskom. Pa evo, prije svega, kao i uvijek, želim vas obavijestiti da se na kraju šatora u kutu možete počastiti kobasicama i pićem. Da ne duljim previše, da možemo nastaviti s našim šokačkim susretima, molila bih vas, draga publiko, da se lijepo smjestite, te pozorno slušate, utišate se ako je priča i pratite izvedbe naših gostiju, čiji je trud uložen za ove nastupe. Molim vas za tišinu prilikom programa i nastupa, jer ako budete pričali, ne budete pratili, nećete moći prepričati svojim poznanicima, onima koji nisu došli, što su zapravo propustili. Hvala vam. Pa evo, da krenemo polako i lijepo. Prvi će nam na pozornicu stupiti KUD Matija Gubec iz Slavonskog Kobaša. KUD Matija Gubec iz Slavonskog Kobaša osnovano je 1968. godine. Zbog iznimno značajnog geofizičkog položaja, naše mjesto je kao graničarski kraj imalo burnu povijest kroz koju su njegovi žitelji prolazili i znalački čuvali bogato kulturno nasljeđe i tradicionalne vrijednosti. Postojanost raznih društava, pjevačkih zborova, dramskih sekcija, čitaonice, glazbenika, zborovođa i likovnih umjetnika godinama je promovirala ljepotu i hranila dušu običnih ljudi umjetnošću koja je izvirala iz njih samih. Zbog toga smo nastavili u budućnosti djelovati kao društvo koje zna cijeniti i promicati sve naslijeđeno. Glavni nosioci programa su folklorni ansambl, tamburaški sastav i folklorni pjevački zbor. Plesali smo, svirali i pjevali na svim važnim smotrama i festivalima diljem naše domovine, a nerijetko i na pozornicama u inozemstvu. Oni će nam se predstaviti sa spletom plesova Brodskog Posavlja. Voditelj i predsjednik društva Antun Bađo. Pozdravimo goste iz Slavonskog Kobaša. Divojčice, ružičice, moja draga ljubav.
Hvala Kudu iz Slavonskog Kobaša, nagradimo ih još jednim pjesmom. Molila bih voditelja Antuna Baču da dođe na pozornicu. Prči. Sada na pozornicu pozivam gospođu Katu Lalić iz Slavonskog Kobaša koja će nam se predstaviti sa recitacijom. Što će nam ona to izrecitirati, pozorno poslušajte sami.
pozdravimo Katu Lalić. Dobro večer, dragi prijatelji. Ja ću vam sada ispričat nešto o ženskom penzioneru, pa poslije će dobiti svoje i muške. Svaki početak već je i kraj. Tri koraka napred, četiri nazaj. Kad jednoga dana o kakve li bruke postanu ti prekratke te tvoje ruke. Hoćeš nešto pročitat, oči ti falu. I svuda po kući tražiš naočal. I tako fino polako dođe skleroza. To mi ženske bolje znamo. A onda u zubima paradentoza. Pa onda uz tešku muku, ali dobru vezu, od socijalnog da dobiješ protezu. Na glavi vam polako kosa opada, ali zato nam žene drage rastu brkovi i brada. Ruke nam dršću, noge otiču i po 100 puta pričamo baš istu priču. U plućima svira kao trumbete, stomak vam raste ko da nosite dijete. Koža vam gruba ko šmirgl papir, na licu bore kao da ste vampir. Što seksa se tiče i tu smo slabi, u tim se godinama to više ne radi. U koljenu škripi kao da je hrđa. I kičma vam postaje sve tvrđa i tvrđa. U križima išijas, u kuku artritis, u crijevima sračka kažu kolitis. Pa onda ne smiješ slano, škoditi masno i svi te grde kad prdneš glasno. I tako mladima idemo na živce. I zato su smislili te staračke hiže da mladost da starost mladima tlak ne podiže. Ostanite u duhu mladi ako ne možete na nogama. Sada da naši muški ne budu oštećeni, da nisu ništa dobili, ali nek dobro slušaju. Godinama opterećen, umno poremećen, seksualno rasterećen, novčano ugrožen, vremenom pregažen, tekstilno unakažen, uvijek drijema, zubi nema, jede sve manje, da oprostite, sere sve tanje. Smežurana lica, rijetka mu stolica, on ide i prdi, na bijeli luk smrdi, jer ga jede rad visokog tlaka. Leđa pognuta, stomaka naduta, noge sve tanje, dupe sve manje, guza sve uža, da oprostite muda sve duža, kita viseća i totalna nesreća. Ipak živjeli naši penzioneri. Baš ste lijepo usrećili nas mladi. Hvala gospođi Kati Lalić, molim još jedan pjesak za nju. Molila bih ju da dođe na pozornicu. Nakon gostiju iz Slavonskog Kobaša, na pozornicu pozivam žensku pjevačku skupinu
Koda Matija Antun Relković iz Davora. Skupinu čine aktivne članice Koda koje iza sebe imaju brojne nastupe kako s cjelokupnim društvom, tako i samostalno. Prema različitim potrebama skupine nastupaju samostalno, uglavnom pjevajući izvorne pjesme a kapela. Ženska pjevačka skupina nastupala je na brojnim smotrama, značajni nastupi u Bebrini, natjecateljska smotra u sklopu Brodskog kola, Lijepom našom u Starom Petrovom selu, Zagreb, dvorana Vatroslav Lisinski, na Šokačkoj rapsodiji i mnogi drugi nastupi. Među značajnim nastupima također je predstavljanje pučkog pjevanja marijanskih i hodočasničkih pjesama na smotrama Bošnjacima, Grgurević i Topolju, gdje se već tradicionalno održavaju smotre pučkih marijanskih pjesama, te je na ovakvim smotrama skupina iznimno zapažena zbog pučkog pjevanja koji se i danas održava i pjeva u Davorskoj župnoj crkvi. One će nam otpjevati pjesme Čija je ono zvijezda i Beren grožje. Pozdravimo gošće iz Davora. Yeah.
hvala gošćama iz Davora. Nagradimo ih još jednom velikim pljeskom. Molila bih predstavnicu pjevačke skupine da dođe na pozornicu. Sada na pozornicu pozivam mušku pjevačku grupu Lipa iz Vinkovaca. Muška pjevačka grupa Lipa je osnovana na Badnjak 1984. godine, u čijem je djelovanju do danas sudjelovalo 25 pjevača i 4 umjetnička voditelja. Pjevaju a kapela i uz pratnju dvije akustične gitare, bas gitare, samice i usne harmonike od starih narodnih pjesama do opernih arija. Od oko 800 nastupa, 80 je bilo u inozemstvu, 200 na području Republike Hrvatske, a preko 500 u Vinkovcima. Nastupaju u sljedećem sastavu: Marko Stojinović, prvi tenor, Mato Kuveždić, Igor Blažević i Martin Božić, drugi tenori, Dražen Brčić i Damir Alilović, baritoni, Misla Mišković i Martin Mišković, basovi. Oni će nam otpjevati pjesme Erka su stari, svinje žirovali, Oj Dorati, moje zlato suvo. Voditelj društva Igor Blažević, predsjednik društva Martin Mišković. Pozdravimo goste iz Vinkovaca.
Hvala pjevačima iz Vinkovaca, nagradimo ih još jednim pjesmom. Molila bih predsjednika Martina Miškovića da dođe na pozornicu. I predstavnik. Gostiju iz Vinkovaca slijedi nam kulturno-umjetničko društvo Krešimir Šimić iz Podcrkavlja. Kulturno-umjetničko društvo Krešimir Šimić osnovano je 1995. godine na inicijativu mještana općine Podcrkavlje. Društvo njeguje izvorni i koreografirani folklor. Društvo je nastupalo na brojnim smotrama folklora diljem Lijepe naše te u inozemstvu. U društvu djeluju 4 folklorne sekcije. Dječja skupina, muška pjevačka skupina Rakijaši, ženska pjevačka skupina te odrasla plesna skupina. Organizatori su smotre folklora pod nazivom Rakijara, dječje smotre Razigrani mališani te pučkog crkvenog korizmenog pjevanja. Društvo broji oko 40 odraslih članova i 20 djece. Oni će nam se predstaviti sa spletom slavonskih kola užeg podcrkavačkog zavičaja. Šeta na kola, šetala se lipa mara, šuma goro prolistala, kola uz tambure, ter javore, tandora i podcrkavački drmež. Voditelj društva Pranka Pek, predsjednica društva Ivana Mirosavljević. Pozdravimo naše goste iz Podcrkavlja. Pa je legla pa za spala.
Hvala Kudri iz Potrkavlja. Može još jedan pjesak za njih. Molila bi predstavnika Kuda da dođe na pozornicu. Sada na pozornicu pozivam da dođe gospođa Eva Janeš iz Slavonskog Broda ispred Kuda Eugen Pumičić. Ona će nam izvesti monolog Zvonimira Toldija pod nazivom Svi kažu baba je luda. Što se krije u tom monologu, poslušajte sami. Pozdravimo gospođu Evu Janeš. Čuko jedan, sad ja moram čekat autobus kojim istom od podne nekada zašumeće ili vozi ili ne vozi, kažu u dva sata. O, Bože dragi, šta ću sada, jadna i kukavna sam, aj ti babo sada tude sjedi, na toj vrućine i gladna i žedna. A vidim šofera da se smije, u ogledalo ga vidim, slatko se smije, ma meni se on to smije, pa kom bi on drugom? Zar ga nije Boga strah, ma ima li on staru materu doma? Nema sigurno, mi ne mari za nju. A da je kakav vrti repka morda sada zakasnila na autobus? Ma nestanko kratke suknje, pa ispali guzova. Ma ne da bi on nju čekao, nego bi u rikverc išao. Još bi zakrubio da ona čuje da on ide po nju. A onda bi lipo izišao, razvuko ovako cvola od uva do uva, pa ju još upodupio da se bolje more popi. Našao joj mjesto da sjede lipo i vezu škome uvatio. Pa šta će njemu s babom veze? Eto. A smo mi jadni i stari i teško nam je, a mladi za stare ni ne mare. Samo komendiju prave i svake kaže, a ti stari, ma valjda smo mi krivi što smo živi, ne znam ni ja. Eto, prije neki dan sam bila u mirovinskom, čekala sam reda i dočekala sam. Smanjili oni meni penziju, ko da imam jana i jade. Zašto su smanjili, ne znam, pa idem da vidim. Kad tamo sam došla, a tamo u moj staklenoj krletke sjedi neki čato, kroz ruku mu se proture papir i on to onda prigleđe, privrće, prigleđe. Bože, grosti, mislila sam da ne znam to ničim. Kad on istom će meni nako iskesiš se, ženska glava, jer ti znaš svoj broj. Pa kako ne bi znala? Pa znam i kućni broj i telefon. Ne taj broj, oj, Bože prosti, pa to ne znam, nike piše. E pa kad babo ne znaš, oj, aj ti onda, tako ja moram doći u petak opet. I opet od te svoje penzije, opet moram potrošiti. I opet, eto, opet sam ja sada to nešta kriva i to mičate, pa ne znam šta ću više raditi. A onda naj autobus opet, upalio mu svoju klimu, Bože prosti, svima vrućina, pa ni tako bila ni vrućina. Pa na vrata, bez kvake, u mirovinskom mataraju, tamo vamo čitavo vrijeme, pa me valjda i provio. Ne da me je zabolio zub, ne milo me je bolio zub, pa idem ja našem brice, pa svi mom selu vade zube, pa idem da imam. Kaže on meni, ne mogu ja to vadi, to je otečeno i upali to. Nego ću ja tebi kazat recepis kako da ti, šta da ti radiš kad dođeš doma. Kaže, kad dođeš doma,
uzmijava, pušćaj vjetar u njega, dobro ga stucaj, procidi na sitno cidio, skuvaj čaj i s time ispiri zub, i zub će sigurno proći. Dobro, došla ja doma, pa našao sam ja i avan, jo, pa šta ću sada? Pa ja ne znam, pa valjda sam od te boli ja zaboravila što je u meni rekao, nisam zapamtila i vratim se ja sad opet natrag. Dođem ja i kažem, ne znam, kaže u meni opet, uzmi avan, pušćaj vjetar u njega. Pa ja se onda istom sjetim, ma vraže, jedan vraži, pa jesi ti to mene našu zaguljiva. A cijela bricava se smijala, pa padali su od smija. A joj, sve sam uopsovala, svu familiju i sve živo i neživo. Eto, i brice sam nješta skrivila. Bože moj dragi, staro čeljade nije za nikuda, samo sprednju prave s njima. Tako sam jadna se sekiram, cijele nedilje sam imala toliko sekiracije, dobro da sam i živa. Kupila ja momu nuku markice babe jedinom i moj rođendan motor. Ušparala sam ja malo novaca, jer kad oni nisu još smanjili tu penziju, i ja njemu lipo kupim motor. A moj, pa ušparala sam sve sebi za kad umrem, da moji ne moraju se virat po selu i izomljivat novce. Znam da su uvijek oco kveli miševi, nikada nemaju dosta novaca, a trebaju za sprovod i za tabut i za karminu. Ma tako mladi dana žive, od danas do sutra, kad ima je rastrajbanje. A sad moj Markica se voža na tome motoru, ganja ga po selu, ruči, ruči, ma nije za sluši. A kad dođe doma u dvor, onda ga glanca, gladi glanca, ma joj, popušćo je i u škole, na redu je Kolića, vrtlić bi mogao graditi s njima. Otac i mati se ljute, ništa ne uči, propašće, zadnja je godina osnovne škole, gdje će se upisat? A on kaže da bi on bio konobar. Kaže, radit će u kafiću ili na nekom velikom brodu, pa da malo more obići, vidi svita. Otac i mati ne daju ni čut za to, pa što ne bi bio kaki majstor, zidar, mehaničar, električar ili tako nešto. Ma kaki neće on ni čuje. I eto, obe baba luda kupila motor. Baba kriva, baba što je živa. Bože, prosti. Pa nigdje nema tog našega svita, da malo mogu s njekim progovorit, pa usta će mi zarastoli po šutim. A čula sam svakakvi novosti. Čula sam svakakvi novosti, a još bi rada čut, jesam ja stara, ali ja to volim znat, pa bi neko mi to nešto rekao. Kaže, onaj Đura nekak iz Kanjiže, kaže, doveo je curu iz priko Save, iz Bosne, od Rvente. Kaže, a ona neće ništa da radi, ni to će u vrtlu kopa, ni to će drum da pomete, ma samo ispija kave i cigara iz labrata ne izlazio. Kažu, radila je u Bosnu i tamo u njega kudućana, ovdje nema posla. A bome, kad on ode taj Đura na nekuda na teren, a kad nije prava samo posluga. Kažu, na, da Marinova cura da se ukopila. Al se ne zna čije je, joj pa ja bi rad zna čije. Neki kažu da je od onoga nekakoga momka iz Slobodnice, a drugi opet kažu iz...
godine isto neka cura već stekla dite. Bože me prosti, pa je to tako ili nije, ja to ne znam. Pa eto, popilile su se cure i prije, tu i ja su. Ali nisu toliko na situ i rešetu bile ko sada. Sad je to, Bože me sačuva. A danas vam mlade samo na seks misle. Ma ja 12 rodila, nisam za to vremena imala. Bože dragi, sve je krivo, sve mi je to, sve mi je, na sve sam ja to ljuta, ne shvaćam ja to, ne razumijem ja danas ni današnje ljude, ni današnju mlade, ni današnje riči, ništa ja ne razumijem, sad to sve nešto najdrukčije. Evo danas u Brodu idem malo u dućane, ma nemam ja novaca, neću ja Bog zna šta ni kupi, a malo da vidim to šta ima. Kad ona dođe na vratima, piše non stop. Dobro, idem ja do drugog dućana, opet piše non stop. Metim ja i oče, ali opet piše non stop. O Bože dragi, pa ne bi ja rado niću unutra, ne bi se ja sramotila. Ne znam, jel oni šta prodaju, nude, ne znam. Kad naišla jedna školarica, ja nju priupitam da mi kaže. A ona kaže, bako, pa to ti znači da rade po cijeli dan ne pristavši. Još malo smišno kako ja to ne znam. A Bože, pa šta nisu lipo napisali furtom, furda cijeli svijet razumije. Pa zato sam i ljuta. Na sve sam i ljuta, a ljuta sam i mnoga našega zvonara Grgu Petrovoga. Ja ovako volim, idem ja puno u crkvu, volim se ja molim. I ja uvijek kad sav svit ode iz crkve, ja onda lipo kleknim pred oltar, sklopim ruke i skrušeno se molim. Ja se preporučujem i dragom Bogu i vojske, ja bi išla u raj. Pa valjda sam ih zaslužila. Ja tako svi ono odu, a ja klečim, već mi i koljena zabole. I tako ja klečim, kad je jedan puta ispred mene, spušća se štrik i korpi. I čuje se jedan duboki glas. Koja baba oče u nebesa, neka sjeda u korpesa. Koja baba oče u nebesa, neka sjeda u korpesa. Pa kako neću, pa ja to čekam, stalo se molim, a joj to oću, ja jeba dočekala, joj ja lupo sjedem u korpu, namjestim se, popravim si i perfum i krilca, sklopim ruke, oče uperim lako gore i čekam, i korpa lipo kreni, idem ja u raj. I odjedan put nešto popušćam, skode korpa na dno, lupi u pod, ja se ugruva sva. Ma nisam se ja ni snašla korpa, opet ode go, lupi ja glavom u korp. Sve sam zvizde vidla i sve anđele sam vidla i među njima zvonara Grk. To si ti mene, babu, nasamario, prokletinjo jedno. A vidim šta će, ne mogu ja doći do raja. Ja sam se pristala molit, lipo odem doma kad i sav drugi svi. I šta ću, eto, ne mogu više tako, a Grga je jeba dočekao, kad sam svi tode zakleni crku, u birtiju na pivo, rišio se i on babe. Eto, Bože, toga autobusa još nema, pa sad je meni već i dobijalo, kad će doći? Ja ću se malo odmoriti, va će i on do tom drka. A ja ću, malo ću ja i prileć, pa doće on, vali.
bome baba nije luda. Nagradimo je još jednim pjesmom. Molim gospođu evo da dođe na pozornicu. Ovako, još jednom bih molila publiku iza u šatoru da se stiša i prekine pričati i galamiti. Bićemo prisiljeni prekinuti program. Hvala vam. Nakon monologa slijede nam gosti iz Vinkovaca, ali ovaj puta ženski vokalni sastav Lira. Ženski vokalni sastav Lira osnovan je 2017. godine. Do 2022. godine sudjelovao je na brojnim festivalima, natjecanjima i smotrama na području Hrvatske, te u emisiji Hrvatske radio televizije Lijepom našom i prijenosu svečanog otvorenja Vinkovačkih jeseni. Njeguje izvorno, tradicionalno i umjetničko višeglasno pjevanje sa područja cijele Hrvatske. Večerašnje počimanje su Marijana Lozančić, Mirjana Marijanović i Danijela Blažević. One će nam otpjevati Predite prelje i Drumarac. Voditelj društva Igor Blažević, predsjednica društva Danijela Blažević. Pozdravimo gošće iz Vinkovaca. Oh.
Hvala ženskom vokalnom sastavu Lira na izvedbi. Zaplješćimo im još jedan put. Molila bih predsjednicu društva Danijelu Blažević da dođe na pozornicu. Na pozornicu sada pozivam goste iz Davora, ali će ovaj put nastup izvesti njihovo kulturno-umjetničko društvo Matija Antun Relković. Kulturno-umjetničko društvo osnovano je 4. siječnja 1981. godine s ciljem očuvanja narodne baštine i običaja mjesta Davor, a dobilo je ime po najpoznatijem mještaninu Davora, Matiji Antunu Relković, književniku i prosvjetitelju. Tijekom postojanja, društvo je nastupilo više navrata na svim važnim smotrama folklora u Republici Hrvatskoj. Između ostalih, na međunarodnoj smotri folklora u Zagrebu, Đakovačkim vezovima, Vinkovačkim jesenima i brojnim drugim manifestacijama, a ponosi se i brojnim gostovanjima u inozemstvu. O susjednim Bosne i Hercegovine, Srbije, Mađarske, Italije, do Malte i Francuske. Zahvaljujući ljubavi članova prema svojem mjestu, zavičaju narodu, njegove tradicionalno izvorno pjevanje, kola i plesove, prikuplja i čuva narodne nošnje i ostale stare predmete iz povijesti mjesta, a društvo je odgojilo i već nekoliko generacija prstih tamburaša. Ovo društvo će nam izvesti pjesmu Stamburaše u livadi pod jasenom, Divojka junaku prste povraćala, šetano kolo, Sanak snila mandalina, šetano kolo na brzo, Opa čupa skoči, kolo u stambure, Taraban i poklani bečarac. Voditelj društva Zvonimir Tanoksić i predsjednica društva Helena Ciprić. Pozdravimo naše goste iz Davora. Oh, my God.
se šeće, drago moje, tu se šeće, drago moje. Ti vidi moći, svega nama ti moći.
Hvala našim gostima iz Davora, nagradimo ih još jednim pjesmom. Molila bih predstavnika društva da dođe na pozornicu. Nakon njih vraćamo se nazad u Potrpljavlje, ali s nastupom koji će nam izvesti muška pjevačka skupina Rakijaši. Muška pjevačka skupina osnovana je 2005. godine u sklopu Huda Krešimir Šimić iz Potrpljavlja i trenutno broji 10 aktivnih članova. Društvo njeguje izvorne i novo komponirane pjesme, te isto tako i crkvene pjesme. Objavili su do sada 2 nosača zvuka. Nastupali su na brojnim smotrama folklora i smotrama pjevačkih skupina. One će nam otpijati pjesme O Javore, Javore i Momačka je duga prevelika. Voditelj društva Josip Andrić, predsjednik društva Ivana Mirosavljević. Pozdravimo Rakijaše! Thank you.
Hvala muškoj pjevačkoj skupini iz Podcrkavlja. Može još jedan pjesem za njih. Pozivam voditelja Josipa Andrića da dođe na pozornicu. Za kraj svojom izvedbom će nam se predstaviti i kulturno-umjetničko društvo Beri Stavić iz Novog Grada. Kulturno-umjetničko društvo Beri Stavić Novi Grad osnovano je 2013. godine na inicijativu mladi sela Novog Grada. Bavi se kulturno-umjetničkim djelatnostima na amaterskoj osnovi te promiče kulturu, običaje i nahtjeve svoga kraja Brodske Posavine. Osim članova iz Novog Grada, društvo čine i članovi iz okolnih sela. Djeluju nekoliko sekcija, muška pjevačka skupina, ženska pjevačka skupina, odrasla folklorna sekcija, a već nekoliko godina organizira i školu tambure koju pohađaju mladi uzrasti. Oni će nam se predstaviti sa ulaznom pjesmom Never Vene, šetanim kolom, tradicionalnim slavonskim kolima Tebećarcem. Voditelj i predsjednik društva Fabian Elbauer. Pozdravimo naše goste iz Novog Grada. Pitaj tega, malaj Boga,
Yeah.
sam u vas. Hvala gostima iz Novog Grada, zaplješćemo im još jedan. Molila bih predstavnika KUD-a da dođe na pozornicu. I evo, malo pomalo, izvedba za izvedbom i došli smo do samog kraja službenog programa druge večeri šokačkih susreta. Vjerujem da nam je svima bilo lijepo i da ste uživali nastupima naših gostiju. Naravno, draga publiko, to ne znači da sad morate otići svojim kućama, nego ako možete, ostanite s nama, jer sad započinje zajedničko druženje, zabava i veselje u stamburaški sastav Mašta. Prije nego započnemo sa druženjem, želim naglasiti i zahvaliti se sponzorima i pokroviteljima koji su nam omogućili da se naši šokački susreti održe ove godine, a to su Merkur veterinarska ambulanta, Patričar, Bozo, Osječka pivovara, općina Svitirevci, općina Slavonski Šamac, općina Velika Kopanica, općina Babina Greda, mesna industrija Šakić, Pestri, Jutkić Granja, instalacija Lepan, Povrt Mihić, Agro Kovačević, Narkot i naravno generalni pokrovitelj općina Gundinci, gospodin načelnik Ilija Markovic. Ujedno se zahvaljujemo svima vama koji ste nam na bilo koji način obilježili ovo večer. Kreću ću od vas same publike, domaćina, preko poznanika, pa sve do izvođača koji su nam prenijeli daše svoje tradicije, svojom izvedbom u našem selu. Svima jedna velika hvala. Možemo naravno zapljeskati za sve nas. Pa evo, kako sam rekla, ostanite s nama, družite se, a sutra vas očekujemo na trećoj večeri naši šokački susreta ovdje u šatoru u 20 sati sa novim izvedbama naših gostujućih društava. Budite uz nas i vidimo se sutra. Hvala vam lijepa, ugodan ostatak večeri, želimo svima vama.